Pa ja sam rekao da im čestitam na tome i na onom prvom dijelu pitanja, ovaj drugi ne razumijem. Odnosno, ne razumijem šta im to treba. To je po meni... Inače, ta priča mijenjanja zakona referendumom, dakle, Ustav je tu nejasan, zakon na referendumu, što god piše, može se uvijek promijeniti, ali kad su u pitanju inicijative, referendumske inicijative za izmjene ili dopune postojećeg teksta Ustava, a to je balistički pristup, to je nuklearno oružje. Dakle, to je vrlo jedno moćno oružje u rukama onih koji žele mijenjati Ustav i ako skupe dovoljnu podršku građana, a ovi su to uspjeli, bez logistika svaka čast, a i zato što je pitanje po meni ispravno, neću podržati baš svaki referendum za izmjenu Ustava. Tako da sad, praktički ako se referendum održi, a trebao bi, to je 99% gotovo. Zato što nitko neće izaći na referendum da bi osujetio referendumsku inicijativu, jer je to ljudima okej. To je uvijek određen krik protiv vlasti, pa to se i meni događalo s onim referendumom o braku. To je to, ne možeš to nikad odvojiti od onoga tko je na vlasti. Zato je ta referendumska odredba u Ustavu opasna. I za nju smo zaslužni ja i još neki, jer smo 2010. mijenjali Ustav prilagođavajući referendumske odredbe referendumu u Europskoj uniji. Dakle, da prođe. E, kad smo to jednom promijenili, otvorena je Pandorina, neću reći kutija, ali kutijica. Tako da je sad, to, mi smo to skoro promijenili 2014. Dakle, mi, ja sam uspio skupiti 99 ljudi u Saboru. I to duboko u 2014. Nevjerojatno mi to izgleda danas, kad preko 76 ruku ovo što se kupi i što priđe HDZ-u, ne možeš skupiti ljude. Dva glasa su nam falila da opet malo postrožimo uvjete za referendum. Ali sad je tako kako je. Dakle, nije isto kad skuplja HDZ, odnosno HDZ nikad ne skuplja potpise za referendum, pa nije SDP, ili neka velika politička organizacija uz potporu civilnog društva, crkve. Ovi su to radili sami. Tako da, velim, uspjeh je samo po sebi to, ne. I to će im sigurno politički pomoći u nekom kratkom razdoblju, a dugoročno nikad se ne zna.